Друг, тренер, kako sam izveja pojela bandu? Dobro, malo smo ostali pojani, ali bilo je ostalo u redu. Dobro je, nisam se usra. Živjeli na veru, zadnje što je Vindek izmjerio je bilo 81 čvor. Strašno, ali Kolja je kralj. Zahvaljujući Kolje smo se izvukli, ali nas je razbucalo. Razbucalo nas je strašno. Sad ide kiša još, vjetar 20 čvorova, ali to je gotovo. Meni se čini da čak nije ništa puklo, što je nevjerojatno. Šta kažeš Kolja? Dobro, živi smo, sve u redu. Aj, dobro. Wow, totalno sivilo. Uopće ne izgleda kao Jadran. Imali smo zanimljivu noć, najblaže rečeno.